Slušate podcast Riječ tijelom postave s Don Damirom Stojićem. Hvala Nisu si Marija, dragi slušatelji, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta. Drago nam je opet biti s vama i drago nam je da ste vi s nama, barem preko etara ovako, ako se i ne vidimo. U prošloj emisiji je Don Damir malo govorio o tome kako je kako se odlučio za Salizijance, kako ih je upoznao, zašto baš taj red, a ne neki drugi. A evo u ovoj emisiji ću ga pitat kako je, kako je on to osjetio, svoj poziv, kad je počeo promišljati o tome i na koji način je počeo razmišljati da je taj put za njega ne brak i obitelj. Evo, okay. Don Damire, izvoli. Evo, sve vas pozdravljam. A, ovo je uvijek aktualna tema i zanimljiva tema i ja mislim da koliko god ima uh, svećenika, redovnika, redovnica posvećenih osoba, toliko ima raštih priča, ali ima nešto i zajedničko tu, ali isto tako za brak, meni je gušt, evo kad, sad za blagoslov obitelji, um, meni je gušt pitat parove, kako ste se vi upoznali, kako ste vi prepoznali, da ste vi za brak i da je to to, da, i tako dakle, to je veliko, veliko otajstvo. Uglavnom, kod mene um, kod mene je to išlo u fazama, ali kad bi stvarno negdje prvi, prvi, prvi puta sam osjetio onaj općeniti boži poziv da, da, u smislu da budem svečenik. Um, to je jako rano kod mene. Čak ne znam kronološki šta je se prvo dogodilo, ali dva događaja. Prvo je ona je famozna moja priča, jer se ja stalno ponavljam na, na vjeronaucima, na mojim seminarima na dan moje prve pričesti. Ja sam jednostavno osjetio ono, primio sam pričest i jednostavno ja sam takvu vatru osjetio i mir i tako i, i čak sam ono došao doma i onako mladenački dječački onako um, čistak, čistog srca e, tako bio sretan da sam uh, obećao isusu da ću ja biti svečenik. to je sad pazite, to je bilo 81. godine kad je bilo 8 godina Um, jednostavno sam ja gledam onog svećenika gore za oltarom i, i ono ja sam to htio Evo, u tom slučaju to je čak bio znam je to, to je bio kapelan tadašnji u torontu hrvatska katolička župa um, Jura Jezerinac sad je biskup u miru on je mene i pričestio i čuo moju prvu ispovijed ja sam jednostavno tako htio biti to je jedan događaj uh, drugi događaj je bio vrlo rano moj brat Stanko, moj najstariji brat zanimljivo, on je onak najstariji, ja sam najmlađi, nas, nas smo trojica i on je onak rekao, rekao sad, ja ne znam kad je to bilo, on je stamo govorio kao on hoće biti svećenik, on hoće biti svećenik, on to javno govorio, on je isto bio dječak možda ne znam koliko godina, 8, 9, 10 godina. Ja ono, ako moj stari brat želi, ja želim. I, to, to je to negdje povezano. Zanima kako Bog djeluje na taj način. jednostavno, kako on to rekao, rekao, pa čeka, ako ćeš ti, ja ću. Znači, onda sam i ja počeo gore znači ja bih svećnik i uz ovaj događaj koji sam ispričao. Samo se ne sjećam šta je prije došlo. Um, tako da, tu, tu, je to sjeme posijano. Ja, ovaj, poziva um, u ranoj, ranoj mladosti. Um, ideš na misi i ono, gledaš tog svećnika tamo i ono, sa divljenjem gledam, ono, ja to želim. I čak nisam razumio sve, ono, još tome što je bilo na hrvatskom jeziku, ali to je baš dokaz da je to nešto nutarnje i tako sam ja to osjetio. evo ja. Mislim, mogao bi ja sad ići dalje do, do... mislim, to, je, to je kraća verzija, mogu je bi ja i dugu verziju, ali, ali ukratko, um, i po mom primjeru je to dokaz da to dolazi izvana, ne od mene. Jednostavno, nešto se dogodi i nešto se rodi u srcu i ja to želim. A sva trojica, ja i moje braća smo isli, imali isti odgoj od mame, zajedno išli na misi, svi su oni dobri katolici, tako. A, a samo ja sam to, to um, osjetio taj poziv. Da se, dakle, n, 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 na nikakvu silu, na nagovor, jednostavno to je se u meni rodilo. To je baš poziv. Sad baš kako pričaš o djetinstvu, podsjetio si me na jednu stvar što smo, e, brati i ja kad smo bili djeca, kad bi se igrali, onda bi se znali igrati mise, mi bi to zvali da se igrati mise, napravili bi oltar od daske za peglanje, on bi stavio šal kao štolu i napravili bi hostiju od, od, od onih oblatni za napolitanke hmm. izrezali s čašom okruglo i to bi bio doželjava, to, to ono u dječjem srcu ta neka radost i kad te privlači nešto u tom, onda ovaj... Da, zanimljivo, ja nikad nisam igrao misu, tako da postao sam svečnik, ali evo, zanimao, je je, ču, kako ne, mnogi dječaci i to svjedoče kako su oni igrali. Mi su, čak ima na YouTube neke snimke kako djeca to rade, simpatično. Ali ja, ja, ja u tom slučaju nikad nisam igrao misu, ali želja je bila u meni. Ja sam uvijek bila s druge strane. <laughs> On je predvodio. <laughs> idemo mi na današnja pitanja. Uh -huh. Kaže naša slušateljica, hvaljen Isus i Marija, u podcastu broj 11, Don Damir je rekao da bi bilo dobro posvetiti cijeli jedan podcast temi prepoznavanja duhovnog poziva. Pa evo, draga naša slušateljice, mi smo odlučili cijelu ovu emisiju posvetiti upravo toj temi, jer znamo da se mnogi od vas s tim muče, bore, svakom je bar u jednom trenutku njegovog životnog puta i rasta u vjeri to palo na pamet, pa postavljaju pitanje kako znati što je za mene. Evo, i ona kaže, i sama imam te dvojbe i bila bih vam jako zahvalna kada bi malo opširnije obradili tu temu. Hvala puno. Super. I uvod, u, naš uvod danas je prigodan za to. Ja sam govorio u mom pozivu i ja ću u mom odgovoru sada um, i vratit se na, na neka moja iskustva da potkrijepim ovo što ću reći sad. Ovo pitanje odlično i va, pre, pre, važno pitanje i radi se o djevojci jel tako koja je to pitala pa ja, ja, ja ću onak općenito odgovoriti za taj takozvani mi kažemo duhovni poziv kad kažem duhovni poziv ja mislim na poziv na svećenički život redovnički život posvećeni život i tako iako bračni parovi također su pozvani i to je poziv ali ja sad malo uže govorim kako prepoznati da je netko pozvan od boga Um, za taj, eto, poziv svećenički Naravno, ja, ja, ja govorim iz kuta svećenika pa možda ću više, ali, ali, ali mislim ti znakovi su tu negdje iste. Ja imam nekoliko točaka negdje, i ovo, ovo nisu uđbenički odgovori, um, ako googlate sami ćete naći da više ljudi da nude nešto, sve je to tu negdje, ali ja stvarno govorim iz nekog vlastitog iskustva također. Dakle, evo, ja sam naveo pet točaka, Um, kako prepoznati znakove da si ti pozvan u redovnički svećenički odnosno posvećeni život ok i broj jedan ok broj jedan sada ovo ne ide nikakvim redoslijedom važnosti uh, mogao sam dijeliti ovo na više točaka na manje točaka ali izbacit ću sad u eteru ovo što sam naveo i nadam se da će ljudima biti od pomoći ok prvo, um, prvo što sam stavio tu je duboka čežnja za tim, okay? da ti to želiš i sveti Ignacije Lojovski o tome puno piše i čak sveti Augustin je nešto o tome piso um, na što ja mislim e, ja sam kako sam bio studijski kapelan neću nikad zavori koliko sam ja razgovor imao od oni famozni i od dragi su mi jako oni obraćenici, neko ko ide na neki seminaru u ono vrijeme kad sam poslao studijski kapelan, mnogi su ljudi išli na tabor kod pokojnog zvijezda Linića i ono ono, životne promjene 180, to znači ljudi su promijenili život. Neću nikad zaboraviti jednog lika i znam ga, ovaj, naravno neću reći ime, i živi sad tu blizu župe i ima i djecu oženjen, sretan je, oženjen i on se naglo, naglo obratio. I eto ti ga kod mene za, za jedno tri tjedna nakon tog famosnog jednog seminara obratio se, prestao živjeti onaj prijašnji život i on kaže meni u sav ono uzrujan, uh, uh, ono sa rukama nema mira i kaže, ja, don Damira, mislim da imam životni poziv uh, da budem svećenik ja ga gledam reko prijatelju. I, prvo pitanje što ga je, jel ti to želiš? On kaže, pa iskreno ne, jer, jer, jer ovaj, stvarno želim se oženiti, želim biti otac, i, i ali, ali, ja mislim da ja to imam. reko pa po čemu to? I ispalo je da on je mislio da, pošto je se obratio, da on mora biti svećenik, jo, da je to najuzvišeniji poziv i da on to mora raditi, ali očito on to nije htio. Dakle, što želim reći? duboka, duboka čežnja za tim. Naravno da će to biti popraćeno nekad nekim nemirom i, i, turbulencijom i strahovima i to je normalno, ali negdje duboko ti to, ti to trebaš htjeti. Um, Bog usađuje poziv u svako srce i kao neki senzor, ne, ne znam koju riječ bi koristio, i vuče tek sebi. Ponavljam, Augustin je o tome pisao, a pogotovo sveti Ignacije Lojovski. Ta čežnja je negdje tu. am um, ti to hoćeš ti to želiš, um, malo se bojiš toga, ona kako ću ja završiti faks Pa ja, evo, evo, odmah krećem od sebe. Ja sam imao tu češnju od moje sedme, osme godine. Ja sam to htio. Naravno da sam se bojao. Um, bojao sam se živiti sam, um, celibat. Bojao sam se st teološkog studija. Hoću ja to moći, filozofija. Nisam nikad volio filozofiju. Um, hoću ja moći otići od, od mojih roditelja, od moje okoline. Međutim, ta čežnja je ostala. Dakle, čežnja. Pa pitam te, što ti želiš? I neću nikad zaboriti jedan salzijanac i nije onaj moj poznati duhovnik, nego sam bio na neke duhovne vježbe u New Yorku tada. I ja sam ono se ispovedio, pa bio sam kod nekog salzijanca, tako nekog amerikanca, čak ne znam ko je sad više. I ja mu govorim sve moje dileme. U jednom trenutku vam dobro da dobro, Damire, što ti želiš? Ono, iznadio me. Ja rekao, pa želim ono što Bog hoće. Ok, istina, a šta ti želiš? Koji su tvoje čežnje? Ona sam ja rekao, čuč, ja to želim isto. Pa ja to hoću. Ok, to je prvi neki znak. Jel ti to hoćeš? Jel to tvoja čežnja? Jel ti čezneš za tim? Jel uhvatiš sebe tokom dana da razmišljaš o tome? Ja znam, kad sam bio srednjoškolac, no, razmišljam, ono, ja sam sebe vidio u svećiničkom kolaru. Um, ono, um, tako reći, mašto sam o tome. O tome. Kao, kao što momak mašto o djevojci, ono. Um, koja je tvoja čežnja? Ok, to je, to je broj jedan. Um, Broj dva, povezano s tom čežnjom, to donosi duboki mir. Okay? Sveti Pavao u posljednjstvu Galačinama, čini mi da je peta glava, um, govori o takozvanim plodovima duha svetoga. I sad ću vam odmah otkriti drugu i tretu, treću točku. A to je mir i radost. Okay? Dok razmišljaš o tome, dok... Um, istražuješ tu mogućnost, um, možda si bio na neki vikend susret, um, možda si razgovarao s nekim i, i možda se približavaš toj odluci, okay. jako ćeš brzo shvatit jer to je nešto što ne možeš glumit, okay. a to je mir i to je radost. Sveti opet se pozivam na svetog Ignacija Lojovskog. Sveti Ignacija Lojovski je neki um, um, majstor za razlučivanje duhova i uh, stvarno, vas, stvarno ga preporučujem, jer on je stvarno usavršio i, i te one duhovne vježbe Ignacijanske i tako dalje. Ali sveti Ignacija Lojovski govori u jednom trenutku kad moja volja je u skladu sa Božjom voljom. To znači ono što ja hoću, spomenuo sam čežnje sa Božjom voljom, to će uvijek donijeti nutarni mir. Ok? Nutarni mir. I to ne znači, ako ti imaš nutarni mir, to ne znači da neće biti neke turbulencije i napasti izvana. Ok? Nemojmo miješati te stvari. Nego onaj, onaj, negdje duboki mir, da si ti onako zadovoljan, da si ti sretan mir. I odmah nakon toga treća točka jest radost. Ok? To su dva ploda Duha Svetoga koji Pavao nam donosi u sa Galačanima. Ona radost. Dakle, um, Čak sam negdje čitao da u proces kanonizacije svetaca da jedan od kriterija je radost. Okay. Osoba koja slijedi Boga na taj način, svećenik, časna sestra, redovnik, redovnik posvećena osoba. Radost je jedna karakteristika koja je znak da ti znaš da si ti pozvan na tome. Okay, radost. Nadalje... Um, nadalje ova sljedeća točka je povezana sa sumnjama koje ljudi imaju ali jedan od prvih stvari koje te zahvate je to je nemoguće ok to je nemoguće za mene uh, moja prošlost moja nedostojnost moja nesposobnost i tako dalje jednu stvar koj, koju ću ja reći je uz boga nemoguće može postati moguće i šta želim reći s ovom točkom? To znači, ja, ja sam ovo prošao i zato sam to naveo. Um, e, negdje, i, i, ja sam to, ja sam imao čežu, ja sam imao tu radost, ja mir, međutim ja gledam sebe, mako ako gub, gospodine, ako ti, ti mene uopće poznaš, ti znaš da ja nisam za to, ja sam nesposoban i tako dalje. Ok, prvo, ti neki osjećaj su čak prirodni. Osjećaj nedostojnost, osjećaj nesposobnost i tako i os, osjećaj da je to nemoguće. Čak negdje, ja bi ja, u, na jedan čudesan način, ja bi čak, čak rekao da je to zdravo negdje tako razmišljati i da se ti osjećaj pojavlju. Međutim, u jednom trenutku kužišta nemoguće postaje moguće uz Boga. Dakle, ako ima ovdje sad neko koji me sluša, ako ima tu čežnju, ima radost, ima mir, razmišljajući u tome, želi ići, a onda mu prepreka postane jo, ja nisam dostojan, ja nisam sposoban, to je nemoguće, ja sam bio grešan, ja sam činio to, to u životu. Ok, um, evo, Želim ti reći da, da nemoguće postaje moguće uz Boga. Okay. I negdje zadnja točka um, jest drugi to prepoznaju kod tebe. Ja ne kažem svi, ali kažem oni, oni, um, oni koji su ti najbliži, koji te najbolje poznaju i koji te najviše vole. Evo recimo u mom slučaju, i ovo vučem iz mog iskustva zapravo, um, ima ljudi koji kad su oni saznali da ja čučeni, taj prvi korak, koji su bili u šoku. Ajme, meni nije valjda da će Damir. <laughs> Ali ima zanimljivo, oni koji su mi bili najbliži, uopće nisu bili iznenađeni. Da pače. Neki su čak meni kao u Zafrakanci nekoj to spomenuli. Dakle, ako, vi koji slušate, ako ako želite znati jedan od znakova možda da imate Boži poziv, da neki ljudi koji su oko tebe, da to vide kod tebe, da to prepoznaju, koji nisu iznenađeni. Možda je ti neko rekao, hej, čuj, ti razmišljaš da, da biti svećenik ili časna ili, ili, posvećena osoba. Imaš ti to nešto u sebi. Ljudi to vide. Postavno ljudi koji te vole. Pa ja znam to nekad u, u ispovedonici. Neću ja svakoga pitat. Nego, onak, dođe mi neki student, mlada osoba na razgovor, ispovjed. Ona negdje izvan okvira ispovjed. Ja reka, slušaj, jel, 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 ti razmišljaš o duhovnom pozivu? Onda oni sramežljuju, pa znate šta i pa baš jesam. Pa kako vi to znate? Pa ne, ne, znam, ne, negdje se to vidi, osjeti. I drugi ljudi znaju i te kako biti um, sredstvo Božijeg djelovanja. sjetimo se iz Samuelove knjige. Kako je Samuel prepoznao svoj poziv? Eli mu je rekao, ono, Samuel spavod je čak u hramu, Um, i, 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 gospodin ga zove obnoć i on je mislio da ga Eli zove i, i ovaj, on pita jesme zvao, nisam, idem natrag spavat onda treći put Eli mu kaže a tek nakon što je Eli rekao slušaj, ako, ako osjetiš taj, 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 glas opet samo reci, evo sluga tvoj sluša dakle, Samuel je prepoznao da je pozvan tek preko Elija okay? Um, tako da Bog djeluje kroz te ljude i Evo, moj savjet, pitaj. Pitaj ljude oko tebe. Ono, razgovaraj s tim najboljim prijateljima, od članove obitelj. Um, najčešće oni, oni vide onu širinu. Oni, oni gledaju objektivno i vide. Tako da, evo, to su, to su onak nekoliko znakova kako prepoznat da si pozvan. Evo, navest ću ih još jednom. Čisto da, evo, suma sumarom. To znači, um, imaš čežnju, zatim ti to želiš. Okay. Drugo, mir i radost. Ono, negdje mire i radost imaš u sebi, Svjestan si da si nedostojan, like, dakle, dakle ti si svjestan tvoje ograničenosti i nedostojnost, ali opet imaš nadu da je to moguće, okay? jer, jer, jer nemoguće postaje moguće kod Boga. I zadnja stvar, drugi ljudi oko tebe koji te jako vole, jako cijene, to vide. Evo, to je ukratko ne, neki moji znakove da te Bog zove. Ako smijem na ovo još nadodati može. Evo, iz svojih nekih promišljanja još možda jednu točku. Mm -hmm. um, osjećaj da si stvoren za nešto više, odnosno da tvoje srce ne može zadovoljiti e, uh, reći prosječan standardan život kakav živi većina ljudi Tako obiteljski život Super. konkretno znači, nešto u tvom srcu ono imaš čežnju ovo što si ti govorio prije za, za nečim za drugačijim stilom života za nečim višim ne, ne zato što ti imaš odbojnost prema obitelji zato što je to nešto, nešto loše nego jednostavno postoji nešto više iznad toga za, za što si ti um, i e, ja bi rekla da ti u svakom trenutku i muškarac i žena koji se osjećaju poziv trebaju moći biti i majka i otac. Ali ta čežnja je za tim duhovnim majčinstvom i očinstvom je veća od one za biološkim. Olično. Znači, ne da ne možeš biti biološki majka ili otac, da pače, nego tvoje srce gori za nečim drugačijim. Naravno da to onda traži žrtvu na ovom području. Mm. Ali evo, to, to je možda nešto po čemu isto u svom srcu možeš prepoznat da li te Bog zove na posvećeni život. To i evo, ta, ta, ta povezana s ovom radošću što si govorio, nekako pokušaj svom srcu stvarno prepoznat da li tvoje srce zaigra, ono kad vidiš mm -hmm. neki stil života, bilo to neki red u crkvi, u ovom konkretnom slučaju ženski ili muški kod muškaraca ili diacezanski svećenik, drugi stilovi posvećenog života, takozvani svjetovni instituti, posvećeni lajci, evo. Pri susretu ja vjerujem da će ti Bog i poslati u život ako stvarno to predaješ i u molitvi i aktivno u, u, svom srcu oko toga prebireš da će ti Bog i na životni put onda staviti i ljude i situacije u kojima ćeš ti onda stvarno prepoznati da ja, u srce mi je zaigralo ovako nešto bi ja htjela. Kad kažeš ono Ovako bi ja htjela biti, evo. Ja mislim da po Tako tome je. možeš ono mm. prepoznati da je i to nešto za tebe. Bi Bilo se... to obitelj mm -hmm. ili... Po... Neko će reći pred obitelji, e, i ja, kad vidi neku obitelj koja mu je ideal, uzor, kad kaže i ja bi ovako nešto htio imati, ovakav odnos, ovakvu djecu... A tako i osoba koja posvećeni, poziv na posvećeni život kad vidi neki red ili stil, za, zajedništvo mm. unutar neke zajednice, uh, ljepotu tu kad prepozna, on kaže i ja bih htio imati ovako nešto, ja bih htio biti dio toga. Uh. A, vratio bi se na ovu prvu točku što je odlično i posjeća me što je Sveti Augustin rekao biskupa, ja sam ga ispomenuo, ali evo podsjetila se me na to. Augustin kaže, nemirno je srce moje dok ne prebiva u tebi gospodine. Stvoren sam za tebe, nemirno je srce moje dok ne prebiva u tebi. To je jedan od njegovih najpoznatijih ovaj, izred eka odnosno što je rekao citata a um, upravo to e, ta osoba koja um, koja osjeti poziv jedan taj znak i je ono sve, sve je dobro što imaš ono ne, neko možda čak ima neku djevojku ili, ili djevojka ima momka um, odličan posao sređena situacija ali nemir ono tu si nemiran i želiš još nešto to ne znači da je ovo loše nego želiš nešto bolje ok um, stvoren si za nešto drugo i i ponavljam, ne znači da je ovo loše. Evo, jedan primjer, naši mi salozijanci smo stvarno blagoslovljeni sa duhovnim pozivom, imamo oko 45 bogoslova i meni je nevjerojatno slušati njihove priče. Imamo, evo, vrhunskih športaša, to znači momci koji su imali ugovore, međunarodne ugovore, ne znam, igraju negdje u druge zemlje, premijer lige um, za, za vaterpolo ili, ili rukomete i, i košarka jednostavno imali su onaj jet set, high life, sve plaće, nego neki nemir, trebam nešto još, to je jedan odličan znak. Okay? čežnjom za nečim drugim i višim za tebe dakle nešto te vuče to je jedan od najboljih znakova evo krećem od sebe ja sam bio prva godina faks psihologija učilište u torontu sređen život posao ljetni imao sam djevojku isto i sve je to dobro i super to djevojka bila i, i, i super faks i ono ali ja nisam bio s tim zadovoljan ja sam nešto drugo htio ok to je jedan od najboljih znakova a to je povezano s ovom čežnjom Uh -huh. Evo sad smo nekako Govorili o tome kako Unutar sebe prepoznati uh -huh. A možda bi bilo zanimljivo uh, Čuti to Što činiti kad prepoznamo U sebe kad osjetimo i u toj smo fazi Nekog prepoznavanja koje konkretne Korake činiti na tom putu okay, Super to, to je pri, to prirodno proizlazi Ovo pitanje dakle ovaj prvi dio 5 pe, e plus 1 6 Bonus točka što je Lucija dodala um, Dakle, to je ono kad, kad čovjek osjeti, ok, što sada, što sada, ok, ovo je možda jednako važno, ok. Dakle, prvo, um, opet, ne idem nekim redoslijedom, ovo bi trebalo sve ići negdje paralelno u ne, neki život, a ako stvarno osjetiš ovo, imaš radost, imaš mir, imaš onu čežnju, to želiš, ja, sređen ti je život, ali imaš neko nezadovoljstvo s tima, želiš nešto drugo više, evo, šta sada, prvo, ok, prvo, apsolutno, je, je stvarno jedan uređen molitveni život ok gle bog te poziva a jedna od definicija molitve ili najjednostavnija definicija je razgovor sa bogom ok ajde razgovaraj s bogom ok to znači redovna molitva posebno bi stavio naglasak na vrijeme pred presvetim i da osluškuješ i molitva krunice, odnosno pobožnost blaženoj djevici Mariji. Zašto? Jer ja vjerujem da Marija vodi nas do Isusa. okej okay? to su, dakle, u svi druge molitve koje možda imaš, breviar ili ne znam što već, stvarno bi stavio naglasak na tu molitvu. A ne samo gdje ti pitaš i pitaj, gospodine, što tražiš od mene, gospodine, ti to želiš i tako pitaj, ali nemojte zaboraviti na osluškivanje, na onu šutnju. I onda zapiši nešto, neki poticaj, neka riječ, Nek ta molitva bude potkrepljena i riječom Božjom, da čitaš sveto pismo i razmatranja Um, i osluškivanje, slušanje. Puno puta kad mi molimo, to je prošnja, gospodine, daj mi, reci mi, i super. Međutim, mora biti vrijeme šutnje pred presvetim, razmatranje o tajsto razmatranje riječ Božja i zapisivanje neki rokovnik i tako. Evo, to je, to je negdje broj jedan. I pitaj Boga, pitaj, gospodine, daj mi znak neki. Evo, um, odgovori mi, gospodine, i vjerujem da u ono vrijeme tišine da ćeš dobiti odgovor. Dakle, molitva broj dva svakako um, sakramentalni život ok znači redovna ispovijed i redovna misa kad kažem redovna misa ako već razmišljaš o nekom pozivu duhovnom to bi trebalo biti dnevna misa ok ja to preporučujem svima dnevna misa zašto jer primaš isusa krista u tijel, njegovo tijelo, krv, duša i božanstvo I, i naglasak na ispovjed u smislu ako ako okay, padamo svi svi smo grešni padamo ali ne dopusti da grijeh ostaje na savjest na duši zašto jer taj grijeh je kao neki čep kao neki čvor koji vežete um, i jako je teško razabrati stvari ako, ako prebivaš u teškom grijehu pogotovo ili u bilo kojem grijehu dakle redovna ispovjed. da ti savjest bude čista da gospodin može progovori preko tvoje savjesti nadalje um, jako važno i mnogi ovdje preskoče ovu točku jer ispada da njihova razmišljanja između njih i bog samo, samo oni bog samo oni bog razmišljanja do nedogleda ok duhovno vodstvo ok apsolutno ako razmišljaš o, mislim svatko bi trebao imati nekog duhovnika ali pogotovo ti vi ako razmišljate o tom pozivu ti moraš imati Um, duhovno vodstvo. Sad, ako si, ako razmišljaš o svećenstvu, neka to bude svećenik. Ako razmišljaš o časnoj sestri, može i biti svećenik, ali nađi si jednu časnu sestru koja je prošla to što ti možda prodališ. Dakle, duhovno vodstvo i, ta, i, i, i ja upozoravam, duhovnik Um, osoba koja izabereš zabereš za duhovno ne smije ti reći e, ti si za ovo, ti za ono. Najčešće oni prošire tvoj horizonte, tvoj pogled i daju ti smjernice i slušaju ti i samo, ti, samo te usmjeravaju. To je jako važno. Ja sam bio blagosven što sam imao odličnog duhovnika koji je imao nevjerojatne karizme i darove duha svetoga i dar spoznaje, ali on zanimljivo nikad meni nije izričito rekao Damire, ti si za svećenika. Nikad. Nego on je dopustio da ja sam odlučim poštovaj moju slobodu i usmjeravo me. Ovo govorim zato što stvarno zna neka bit manipulacija u svu dobru volju neki svećenik, samo da bi bilo više svećenika ispada ono, ti su za svećenik, Bog mi to ja... Ja ne bi nikad tako nešto rekao, nego sluš, on treba tebe slušat, usmjeravat, Upozoravac um, dat, dat, i pozitivne, negativne kritike i tako dalje. Ok, um, nadalje, još nešto što činiti. Dakle, evo, ovo su neke stvari onak koji sam ja negdje iz svog života izvukao. Um, uključit se negdje, dakle, u zajedništvu. Dakle, um, negdje i u Bibliji, kako god je neko pozvan, je da je to intimno između Boga i te osobe, ali, ali automatsko to uključuje i, i neka vrsta zajedništva. Dakle, um, biti uključen u svoju župu, um, molitvena zajednica, Um, evo, to je jako usko povezano Sa duhovno vodstvo Ali jest da je to između tebe i Boga Ali naša autentična Kršćanska duhovnost Ima jedna vertikala, ti i Bog Ali automatski je jedan horizontal Dakle, negdje zajedno I, I ponekad u služenju um, Otkrićeš Kamo te Bog poziva e, To može biti u župi To može biti negdje dobra djela Milosrđa i tako dalje Mnogi od nas smo sveli to samo što ja mislim, što ja osjećam, sam za sebe, ja i Bog. Okay. A mora biti neki oblik zajedništva, služenje i tako dalje prema drugom čovjeku. Nadalje još jedna točka, svetost života. Okay. Prvo, svi smo pozvani na svetost, dakle postoji univerzalni poziv na svetost, nagom kroštenje, ali um, poseban naglak je stavio onaj koji, koji razmišlja o duhovnom pozivu, da... Da moraš promijeniti neke stvari. Dakle, okay, šta želim reći? Dakle, svetost života u smislu promijeni grešne navike, um, jako je teško, možda te Bog zove, a ti ustraješ u nekom poroku ili grijehu i, i, i zamutiš, e, imaš ko živiš u nekom oblaku a i maglu i ne vidiš od tog grijeha. Dakle, moraš promijeniti način života ok, odreći se tog grijeha ili, dakle, ne moraš partijati svaki vikend, ne, ne možeš, ono, biti bdit cijelu noć negdje, i možda imaš poziv, ali jako teško će biti razabrati Božji poziv u taj stil života. Povezano s time, um, ovo je sad malo osjetljivo, ali, recimo, neko ima djevojku, momka, i razmišlja o tom pozivu. Um, i, i, to je plemenito, imati momka i djevojku u mladonašoj, plemenito i dobro, i Bogu fala, međutim, a, a, ako razmišljaš o pozivu, jako je teško razmišljati ako si u nekoj aktivnoj vezi s nekom, s nekim. I zato ja uvijek savjetujem tim ljudima, ok, kako ćeš ti uopće moći normalno razabrati, jesi li pozvan, ali ono ideš na spojz, ideš preko vikenda negdje, mislim, ajde, ajde se malo odmakni. Pod navodnike posti malo od nje ili od njega, da sve izađe na čisto I možda ćeš ti u to vrijeme Gdje se malo odvojite, skužiti Ne, ja ne mogu bez nje, odnosno Bog mi poziva s njom, ok, super Ali možda će Bog vidjeti, vidiš ti um, Ja sam ipak za ovo Dakle, što bi savjetao neko, recimo sada Ako netko sad sluša i stvarno osjeti taj poziv I imaš momka ili imaš djevojku I stvarno si podijeljen okay, Aj, aj stavi malo pauzu na tu vezu Evo, mjesec dana Dva, tri mjeseca, znaš šta Nećemo se čuti molit ćemo se jedni za druge, ali aj, aj, ajmo vidi šta Bog hoće od nas. Okay? Jako je teško donijeti odluku dok si u aktivnoj vezi. Okay? Isto to vrijedi za posao. evo, ja sam, mi smo imali iskustvo, imamo kuću za odgoj zvanje u podsedu i, i, neki ljudi imaju karijeru, rade, završili faks, o, poziv. I u jednom trenutku mi njemu kažemo, ok, ajde malo stavi pauzu na taj posao ako je moguće i malo, malo, se povuci, malo se povuci i vidi. Okay? Ne zato što je ono loše, nego zato što ti moraš se sabrat malo. Okay, to je jako važno, jer najđem na, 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 momke, pogotovo s kim imam puno posla i radim, gdje ono, on hoće osim Boži poziv vidjeti to to, a aktivno ono hoda s djevojkam i, i na, na, kraj krajeva zavlačiš je. I to nije dobro, daješ lažu nadu, to nije dobro. Um, jedna od zadnjih stvari koje bi sad ovdje rekao, i stvarno bi se dalo još pričati, ima stvarno puno toga, um, ići na neki vikend susret, jer ne možeš, ne možeš donijeti odluku iz samoće tvoje sobe ili kapelice, samo ti i Bog, a Bog želi progovara preko drugih ljudi. Pa napravi odluku. Okay, ako posjeduješ sve ono što sam rekao u prvoj dođu, mi, radost i tako dalje, okay, ajde javi se delegatu za zvanje u tvoj biskupi javi se za delegaciju za zvanje neke redovničke zajednice evo mi, mi Salzijanci imamo jednog odličnog odličnog svećenika koji, koji pomaže e, mladićima koji osjećaju poziv on je baš zato on, to je njegov posao i javi se toj osobi napravi taj prvi korak am idi na razgovor kod te osobe am, zašto ovo će iznenadit neke ljude ti nemaš zadnju riječ glede poziva, nego crkva ima zadnju riječ o pozivu. To, to. I to se reflektira u, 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 u liturgiji za ređenje. Ako ste ikad imali čast i milost um, biti na obredu ređenja, kad je neko zaređen za svečnik, obred je super. Znate kako počne prozivanje imena? primjer, kad sam ja bio on, u Zagrebačkoj katedrali, um, neko proizvio, Damir Stojić, ja, evo me. E, ev. Zašto tako? Zato što poziv dolazi od Boga, a Isus je ustanovio crkvu i crkva razabire tko ima poziv. Ti imaš pravo reći da imaš poziv, ali crkva je ta koja kaže, ok, mi ćemo te primiti, mi smatramo da i ti imaš znakove poziv, kreni. I na kraj krajeva, kad, kad dođe vrijeme ređenja ili zavjetovanje, opet crkva ima zadnju riječ. Ti imaš pravo izreći to, želiš, ali crkva ima zadnju riječ, jer crkva je ta koja razabire. Dakle, ta zadnja korak, zadnji korak koji bi ja rekao, učini neku odluku, idi razgovaraj s nekim. I možda će taj duhovnik, odnosno delega za zvanje, vidjeti, znaš šta, dobar si čovjek, ali znaš šta, nemaš poziv. I to, i to je teško nekad, ali to je istina. isto. Ja, ja vjerujem da Duh Sveti djeluje preko tih ljudi i crkve i tako dalje. Super, ja bih samo još rekla da je koliko je bitno to traganje, odnosno upoznati raznolikost uh, unutar crkve, raznolikost poziva u crkvi. Ne se ograničiti možda samo ono što ima u tvojoj okolini, nego malo i raspitati se, uh, upoznati druge stilove života, uh, upoznati se i s tim uh, načinima služenja koje nisu vezani samo za posvećeni život često, u smislu često ljudi misle ja imam želju služiti u crkvi i dat se bogu ali iz te želje zapravo misli da ima poziv a to je zapravo ti možeš služiti u crkvi i imati svoju obitelj Mm -hmm. i ostalo tako da e, evo to, to treba probrati da li je kompatibilno da li se može uskladiti ta tvoja želja za obitelj služenjem crkvi može treba, treba vidjeti li te bog poziva na to ili te bog poziva na potpuno predanje da cijeli svoj život posvetiše o njemu kroz mm -hmm. svećenstvo redovništvo e, imamo još jedno slično pitanje smo dobili vezano okay. za poziv ovih dana <faj stone> pa bi ga ja pročitala. Nas imali smo već u protekloj emisiji nešto slično. Mislim da smo i tamo dobrim dijelom to odgovorili, ali pročitat ću ga pa evo da, da možda imaš nešto za dodat. Dragi Don Damire, treba vašu pomoć. Prije par godina osjetio sam Boži poziv i mislim da me Bog zove tim putem. No prije par mjeseci sam nažalost osjetio kako mene, muškarca, uz žene privlače i osobe moga spola. Što da radim? Ne želim ostaviti Boži poziv ako je pravi, ali se bojim kako bi ovo novo otkriće moglo stvarati probleme na mom putovanju. Unaprijed, hvala, Boži blagoslov. Okay, um ako napravite search um, u, u popisu podcasta, emisija ja ne znam sad 19. 19. epizoda, evo, u toj epizodi smo slično odgovorili. E, hvala, Dakle 19. epizoda sam baš ono odgovorio na to pitanje. Um, tako da usmjeravam te na to pitanje da, da, da preslušaš tu emisiju. Um ponavljam jedna stvar koja će crkva, je dakle ponavljam, crkva je zadnja koja doni, donosi zadnju riječ o tome dakle, ko može i ko ne može biti svećenik. Biti svećenik, biti redovnik, nitko nema pravo na to. ok? To je dar i to je poziv. Ja znam da to teško pada nekim ljudima, jer ovo je generacija, ovaj naraštaj je naraštaj prava. Mi imam pravo na ovo pravo. Proste, nitko nema pravo biti svećenik, nitko nema pravo biti časna sestra, i redovnik, crkva odlučuje i podjeljuje i daje mandat. Jel? tako da neko ima pravo izreći to. I ponekad i crkva je jasno dosta dala jedne upjete u onoj kongregaciji za nauk vjere da osoba koja ima um, duboku duboko usađenu sklonost prema istom spolu um, zapravo ne bi smjela napredovati u tom pozivu. E, sada, ja ne znam sad o čemu se radi ovdje, nemamo dovoljno detalja koliko je to duboko, koliko je to neka faza. U svakom slučaju, takvim osobama kad, kad se odlučuju za poziv ili tijekom formacije moraju to reći svojom poglavaru ne smijete to tajiti okay? ne smijete to tajit i, i, i možda, možda je to faza možda je to neki hir nemam pojma ali moj savjet je nemojte tajiti tu informaciju od duhovnika i od poglavara um, nije dovoljno samo ispovjedniku reći jer čak nije preporučio da ispovjednik bude i poglavar odnosno duhovnik da to, to su dvije instance rašte okay? dakle morate to reći tom poglavaru odnosno osobi s kojim razgovaraš um, ja ponavljam stav crkve jer sam službenik crkve, a tuboko to vjerujem da osoba koja ima takozvane neuredne sklonosti na područje spolnosti ne bi smio biti pripušten duhovnom pozivu, odnosno redovništu ili svećeničkom pozivu i ovoj osobi dotičnom bi stvarno preporučio da razgovara s nekim i da to iskreno kaže. Okay? I to, to, to samo naglašava ono što sam rekao na početku da je ovo ovo ovaj poziv i dar i okay? dar se ne može oteti niti otimati i a, moramo tu biti jako a, pažljivi i, i, i poštovati crkvu u tome jel crkva bira tko će biti svećenik i crkva podjeljuje mandat i sveti red i poslanje pa evo za kraj bi možda ja samo podijelila jedno razmišljanje svoje što se tiče poziva i muško ženskih poziva i različitosti u tome kao muškarci žene smo drukčiji tako je i stil života i življenja poziva e, razlikuju se u nekim nijansama između muškog i ženskog života evo baš nedavno sam bila u jednoj crkvi u kojoj je bila e, jedan oltarni reljef e, je bio koji je prikazivao krista u središtu i sa jedne strane su ženski sveci a sa druge strane krista su muški sveci Počevši kod žena, ono, Marija, pa sve dalje, Sveta Terezija, Katarina Sinjska i tako, a sa druge strane Sveti Josip, pa dalje, muški sveci Katoličke crkve. I mi je bilo kako su oni prikazani na tom reljefu. Svaka od tih žena svetica je imala u svojoj ruci, jedna je imala uh, Euharistiju presveto, uh, druga je imala sveto pismo, riječ Božju, uh, Marija je imala Krista u naručju. Uh, s druge strane, muški sveci nisu imali krista na nijedan oblik u, u svojim rukama nisu imali evo ni presveto ni evo knjigu sveto pismo ni krista konkretno e, bili su onako samostalno prikazani i tu mi je baš evo nekako u srce evo, sjela to, to uh, ajmo reći da mi je postalo jasna, jasna ta razlika muško-ženskih poziva kod žena žena je ona koja živi svoje zajedništvo s kristom koji je zaručnik i živi taj odnos kao muškarac i žena. Ona prima, ona prima Krista i iz te otvorenosti proizlazi jedan plod, odnosno duhovni plod tog odnosa e, nje s Kristom i ona donosi Krista drugima. Da je taj duhovni plod kroz evo, riječ Božju konkretno donosi Krista drugima, kroz to presveto koje je jedna imala u rukama donosi Krista drugima. Marija koja je nosila Isusa u naručju donosi konkretnog Krista drugima. Dok muškarac, s druge strane, on je in persona Kristi, kako drugi vatikanski posebno naglasuje. On, on postaje, on se suobličuje s Kristom. I u tom kontekstu muškarac živi svoj poziv više na taj način da se on suobličuje, da njemu Krist uzor i on postaje kao Krist. Kao Krist svojoj crkvi koji je onda poslani kao svećenik da se da do kraja za svoju zaručnicu crkvu. A žena živi zaručništvo s Kristom konkretno i donosi ga drugima. Uh, I na neki način s ovim smo došli do kraja naše današnje emisije koja je bila posvećena temi duhovnog poziva. Nadam se da smo nekima od vas uspjeli rasvijetljati malo i unijeti jasnoću u njihova promišljanja uh, i ono što se događa u njihovim srcima i nadam se da će vam to biti jedna pomoć na vašem putu koji god vaš poziv bio, bio brak ili posvećeni život. Evo, zahvaljujemo se svima što nas pratite i slušate. E, posebno je ovu emisiju preporučite i nekom za koga možda i znate da se bori sa pitanjem u svom e, pozivu i da bi mu ovo bilo od velike koristi. Evo, hvala vam na slušanju. Preporučamo se u vaše i financijske donacije i davanja. To u velike podpomaže naš rad. Hvala vam od srca. Hvala lijepa, čujemo se.